Kako vrijeme prolazi, tako se povećava i broj vrsta koje možemo sijati, bilo to sjetva u zatvorenom prostoru ili direktno u baštu. Lijep pozdrav iz Cvjetne oaze. Današnja tema je radovi u vrtu u aprilu mjesecu. Šta možemo raditi, šta možemo sijati, kako u zatvorenom, tako i direktno u bašti. Kao i obično, tu su sjemena i tu je spisak šta možemo raditi, šta trebamo uraditi, čim možemo sačekati do kraja mjeseca, ali eto sad je početak mjeseca pa ja želim da kažem unaprijed da se možete pripremiti i eventualno sijati nešto što ja također sijem. Prije nego krenim o sjetvi, Želim da kažem šta sad možemo raditi u bašti. Ono što sam ja počela pa nisam recimo završila i s čim trebamo još malo sačekati. Što se tiče cvjetnjaka, cvjetnih gredica, sad je vrijeme da počupate korov. Sad se tačno vidi koje trajnice su nikle tako da se neće desiti da recimo izvadite korijen i ščupate ne korijen neke trajnice jer ne možete razlikovati korijen korova i korijen trajnice. S obzirom da sam ja to radila prije dvadesetak dana, ja sam dosta trajnica, to jest ehinacea. čupala nisam jednostavno mogla razlikovati, nisam imala ni vremena, ni šivaca, više. Neke trajnice kao što su hemorokalisi, odmah prepoznamo, vidimo kakav je korijen, ali kod nekih je korijen jednostavno onako klasičan, tako da se ne, nije moglo vidjeti. Znači sad možete oplijeviti, možda ko kopa, ko kopava malo, može to sad uraditi. Što se tiče svih radova u bašti, bilo to radovi čišćenja, sjetve, sve zavisi u kojem dijelu živite, u kojem području, kako je trenutno vrijeme. Neki su recimo u Bosni, Hrvatskoj i Srbiji već sredili svoje cvjetnjake, već davno, jer je bilo toplije. Kod mene su bili tako hladni periodi da se apsolutno ništa nije moglo raditi, a s obzirom da bašta nije u stan. Naravno, ja ne idem svaki dan u baštu, nego čekam kad je lijepo vrijeme, tad idem. Zato sve ovo što govorim, sve zavisi gdje živite, kako je trenutno vrijeme i na osnovu tog možete odrediti je li taj posao za vas ili trebate još sačekati ili ste ga već davno uradili. Znači što se tiče cvjetnjaka možete očistiti korov. Ako imate komposta možete staviti kompost, otkriti ruže, ruže koje ste u jesen zaštitili, korijen, to sad možete skloniti. S orezivanjem ruža znamo pravilo koje sam rekla prošli put kad cvjetaju forzicije, međutim kod nižih ruža bi možda sačekala još malo, jer ako je odrežite ono baš radikalno, kod niskih ruža onda se može desiti da bude mraz i da onaj pup donji koji je u stvari jedini možda jednostavno smrsne i onda trebate čekati sljedeću godinu da bi se ta ruža oporavila. Što se tiče bašte povrtnjaka, ja još nisam počela mačiranjem, Prošle godine smo malčirali, ali taj sloj nije bio tako debeo. I ta slama i ta suha trava je već prilično se razgradila. Tako da smo mi ovaj put samo, u stvari muž je samo izvadio ono veliko korijenje trave. Mi smo nabavili slamu, ali svima vama preporučujem da još ne malčirate ako niste malčirali. Ako već imate malč onda možete raskrnuti taj malč, posijati nešto ili posaditi. Ali ako nemate malča, sačekajte još malo da sunce ugrije, da bude toplo, da se zemlja zagrije. I tek kad se zemlja zagrije, onda je treba malčirati. Jer ako sad malčirate zemlju, ona je ledena, ugrije, taj malč će jednostavno spriječiti da se zemlja zagrije. I onda će biti puno teže sa sjetvom, i recimo mladim biljkama koje ćete posati, a koje ne podnose baš kad je zemlja ledena. Znači to je bilo ukratko što se tiče cvijeća. O cvijeću će biti posebna videa za svako cvijeće, za svaku trajnicu, posebna tema, ali to je sad ono ukratko što se može uraditi. I recimo još bi dodala da možete još jednom orezati budleju, znači ljetni jorgovan. On se reže, orezuje nekoliko puta i sad još jednom ga možete malo skratiti tako da se što više razgrana i onda je s orezivanjem za ovu godinu završeno. Što se tiče sjetve, šta možemo sijati od povrća? Recimo, prije svega možemo sijati mrkvu, peršun, pastrnjak. Ono što je važno za mrkvu, što opet ponavljam, mislim da sam to već rekla u prošlom videu je recimo da se ne pokriva deblim slojem zemlje. Ono što možete uraditi. Puno njih se žali da mrkva neklija, da jednostavno da su sijali nekoliko puta, ali da mrkva neklija. I imam jedan savjet za vas, a to je da uzmete recimo vlašan pjesak, stavite sjeme mrkve i poklopite ili vrećicom ili jednostavno možete u galon staviti, jednostavno zatvoriti, sačekati par dana i onda mrkvu posijati. Tako ćete jednostavno ono vrijeme klijanja od otprilike negdje tri sedmice jednom, jednostavno skratiti. Znači stavite tako, par dana ostavite i onda lijepo polako s tim pijeskom. Onako puno je lakše za sjetvu. Posijete i samo malo, samo malo zatrnete zemljom. Tako posijana mrkva će vam puno brže izrasti i naravno onda kad bude par centimetara visoka, možda 7-8 cm, mrkvu razrijedite i onda može dalje rasti. Isto tako možete raditi sa peršunom, sa pastrnjakom i što je važno naglasiti, što vjerovatno svi znate, da se mrkva sije sa crvenim lukom, bijelim lukom ili vlascem. Mrkvina mušica ne voli miris luka, a opet lukova mušca ne voli miris mrkve, tako da se te biljke, da su dobre komšije, dobri susjedi u vrtu, na taj način ćete imati bolji urod i mrkve i luka. To je znači... Što se tiče direktne sjetve, direktno možete sijati i cveklu. Cvekla je vrlo jednostavna. Što se tiče sjetve i najbolje je sijati recimo sad pa onda opet za 3 sedmice, 4 sedmice. Tako da uvijek imate jednostavno cveklu koju možete onda koristiti u kuhinji. Cvekla nije samo za pripremu zimnice nego se može konzumirati tokom cijele godine. Isto tako u etapama možete sijati i kelerabu. Recimo sad pa kao što sam rekla za mjesec dana. Ja sam posijala i ljubičastu i onu blijedo zelenu i naravno poslije nakon izvestnog vremena vidjet ću sve zavisi kad ću imati vremena i kad ću se sjetiti ali zato sve pišem ću onda posijati i drugu turu. Sad možete još uvijek saditi i luk, i bijeli luk i crveni luk špinat naravno ima različitih sorti ima sorti koje se siju sad one koje se siju poslije uvijek pogledajte na vrećice šta vam piše kad se u koje vrijeme sije i ono što još uvijek ide to je blitva moja blitva je već klijala i ona će ostati još tako u saksijama pa ću je onda presaditi u baštu Zašto ja sve sijem kod kuće? To jest skoro sve. Znate da mi bašta nije u stanu. Desi se da nekoliko dana nismo u bašti ili nismo uopšte u Stuttgartu ili jednostavno nemamo vremena, imamo nekih drugih obaveza i ako posijemo u bašti i nismo tamo pet dana i recimo toplo je. Zemlja se isuši prekine se ona faza klijanja mi nismo tu da zalijemo i od tog sjemena je sve to sjeme je propalo ili se recimo desi da padaju kiše par dana pada kiša mi nismo tu puževi znamo kak, kakva može biti najezda puževa puževi sve pojedu i opet je sve propalo zato ja sijem i pikiram ovdje tako da u baštu sadim biljke jednostavno kad imaju određenu veličinu i kad su stabilne, pogotovo poslije još kad bude malč, onda nema problema, onda su zaštićene i od puževa i od suše. Tako da ja upravo zato sijem ovdje, pikiram i tek stabilne biljke sadim u baštu. Sad možemo naravno sijati salatu. Postoje vrste koje za koje je već kasno. Kao što su recimo micuna ili endivija. Te salate nisu za, za sjetvu, Sad one se siju poslije, ali još uvijek ima jako puno različitih sorti koje su, koje za koje je sad optimalno vrijeme. Što se tiče kupusnjača, one se također mogu sad sijati. Neke su se mogle još prije sijati. Još uvijek ih možemo sijati. Ja sam neke već Posadila u baštu, neki par biljaka imam još ovdje koje treba posaditi u baštu, a prije par dana sam posijala. Sljedeću turu tako da su tu frčkavi ili kovrčavi kelj, zatim brokula, karfiol ljubičasti i bijeli, crveni kupus, bijeli kupus. Ima tu svega i to je sve u posudama. I njih ću početi iznositi za izvjesno vrijeme vani da se privikavaju na temperaturu vani. Bitno je reći, otprilike jednu sedmicu prije nego što te biljke sad želite posati vani, svaki, svaki dan ih treba jednostavno iznositi vani ako nije prehladno da se te mali biljke navikavaju na, na klimu vani. I onda poslije sedam dana ih možete posati u baštu i ako naravno Pročitate, čujete da će biti zahlađenje. Sve mlade biljke je potrebno jednostavno prekriti flisom preko noći ili za par dana dok prođe opasnost. Ovo s folijom vrijedi za sve mlade biljke koje su, koje su posađene u bašti. Što se tiče slatkog krompira, naravno slatki krompir je na naklijavanju. Već sam otkinula dosta reznica. Te reznice su u vodi. Ako želite da pogledate video o naklijavanju slatkog krompira, to možete uraditi ako kliknete na link gore. Što se tiče ovog standardnog krompira, mi smo posijali prošli mjesec u bašti, u slami, jedan dio. To je prvi put da si sadimo u slami. To smo uradili negdje, to jest, muž je to uradio negdje početkom marta i vidjet ćemo kakav će rezultat biti. Ali što se tiče krompira, krompir možete sijati. Važno je samo da ga od obezbijedite. Ja mislim da neće biti više toliko hladno da bi taj krompir koji je u zemlji jednostavno smrznuo ili na neki način stradao. Ako bude niša temperatura, znači fulija preko, sačekate da ugrije, foliju sklonete i krompir će bez ikakvih problema dalje rasti, to je sklijati, klica će rasti i pojavit će se na površini zemlje. Znači što se tiče aprila možete sijati i krompir, ali sa slatkim krompirom moramo sačekati jer slatki krompir je jako osjetljiv na niske temperature. Što se tiče začinskih piljaka, recimo može se posijati dil, tu je boračina ono što me posebno raduje tu je nigela sativa ja imam um, u bašti ali mislim da je ono jednostavno ukrasniji uglavnom jako se radujem nigeli ovo je prava nigela i sad ću ja morati onu ukrasnu potpuno istrijebiti da bi imala ovu pravu. Nadam se da ću to uspjeti ili bar spriječiti da mi ona ukrasna ne raste u povrtnjaku, nego tu će biti samo ova, ova prava. Ovo je bunin kraut, ne znam kako se na našem kaže. Na latinskom je Satureja hortensis. To je začinska biljka koju ja koristim. Korijander, Mislim da se na našem isto tako kaže i to i korijander se sad sije. Sve ove biljke voli sunčano mjesto. Naravno vlasac. Vlasac je se mogao posijati i prošli mjesec što sam ja naravno uradila. Pastrnjak. Pastrnjak e, piše od marta. Ja sam ga također već posijala ali u gredicu pa ću vidjeti, ovo sam ostavila za slučaj da mi sjeme ne nikne. To je bilo što se tiče začina i sad ono najvažnije počinje sezona sjetve paradajza. Nekoliko puta sam rekla i uvijek naglašavam da ja nemam dovoljno prostora i da sjeme naklijavam. Pa je ovdje paradajz ja mislim jedno 250 sjemenki koje sam stavila na naklijavanje i nažalost dva dana ću sad dva dana kasnim da to sjeme stavim u zemlju. Naravno pripremila sam ove posude. Ovdje ima 24 ove male posudice. 24 24 znači 48 moram popuniti još dvije bar. A ostatak ću morati sati u ovakve saksije a, i onda jednostavno poslije pikirati. Ove neću morati pikirati, ali ove ću morati pikirati. Sjeme mi je jednostavno preveliko, već se vide zeleni listići, to nije dobro ali imala sam ja to i prije, tako da ću ja to, ako se to radi polako, sa strpljenjem, to se sve može jednostavno srediti da se ne upropasti sjeme. To mi nije prvi put, nažalost, ali jednostavno nekad ne možemo stići sve. Paprike su već prilično velike, imam ih još većih i one se moraju jednostavno sad sati u malo dublje saksije. Njih moram jednostavno iz ovog izvaditi, posati u dublje saksije. Inače bih stavila u ovaj mali plastenik, ali one su osjetljive. Drugo povrće, kupusnjeće, će svakako u, još malo pa u plastenik, ovaj mali koji koristim samo za sjetvu, a paprike moraju još ostati u stanu, tako da se moraju presaditi. Kao što sam rekla, paradajza ima sigurno 250 e, zrna, sjemenki koje su klijale i onda nisam mogla jedno sam ovo je paradajs koji, koji mi je jako bio ukusan izgleda kao jagoda i onda sam i od njega uzela par sjemenki pa ću i njega još još sam ga stavila i to će stići na naklijavanje i ostaje mi još da stavim par sjemenki za balkonskog paradajsa za moje unučice. Znači, sezona paradajza, moje omiljeno povrće, sad samo treba jednostavno polako imati strpljenja, odvojiti svaku ovu sjemenku koja se jednostavno zakačila za papir, posaditi u ove saksije i to će biti sve u redu, to će brzo krenuti da raste. Ove godine nisam uopšte koristila svjetlost, svjetiljke, lampe za povrće, nisam koristila i kako stvari stoje, bit će sve u redu, tako da ne moramo puno žuriti, ne moramo upotrebljavati lampe, zaista ne moramo ako jednostavno pametno sijemo. U etapama čekamo, ubrzamo ovaj proces klijanja naklijavanjem i što se tiče naklijavanja, to nisam rekla. Ako želite pogledati video o naklijavanju, možete kliknuti na link gore. Još nešto. Ako smatrate da neki video, da neki video koji sam snimila, može koristiti drugima, slobodno ga podijelite. I ja mislim da sam rekla sve, Naravno, postoje osobe koje je puno više siju, puno više vrsta, ali što se tiče mene u ovom mjesecu ću sijati ovo što sam pomenula. I to je bilo sve za ovaj put. Lijep pozdrav iz Cvjetne oaze.